Lijep vam pozdrav, dragi gledatelji. Pratite emisiju Tu oko nas. I danas vas čeka zanimljivi šaren program. Evo što vam to donosimo u sljedećih 50 minuta. Dani općine Bošnjaci su pred nama. Kako izgleda program proslave, ali i sve novitete iz općine Bošnjaci, saznaćete u emisiji. Spomenik ljubavi dobivaju vinkovački Romeo i Julija. Otkrivamo vam zanimljive povijesne činjenice koje se kriju iza zabranjene ljubavi Ivana i Marije Kozarac. Više od 500 učenika, 5 sportova, bivša hrvatska olimpijka Ivana Brkljačić, sve u duhu olimpizma, sve u sklopu Olimpijskog festivala osnovnih škola Vukovarsko-srijemske županije. Osim muškaraca, rame uz rame u Domovinskom ratu sudjelovale su i mnoge žene. 25 godina nakon rata organizira se prvo veliko okupljanje braniteljica, upravo u Vinkovcima. Čuli ste naše današnje teme. Ostanite uz emisiju Tu oko nas. No kao i uvijek, prvo pogledajmo najnovije vijesti. Dobar dan, pratite vijesti Vinkovačke televizije. Hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović završila je trodnevni službeni posjet Iranu, kojemu je glavni cilj bio jačanje političkih i gospodarskih veza s tom zemljom, pošto su joj u siječnju ukinute UN-ove sankcije. Grabar-Kitarović je u Iran došla u pratnji velikog izaslanstva, kojem je u trojicu ministara bilo i 70 hrvatskih gospodarstvenika. Tijekom boravka u Teheranu susrela se s gotovo svim najvišim iranskim dužnosnicima, no naglasak njezina posjeta ipak je bio na gospodarstvu. Potpisana su dva sporazuma o suradnji, održan je Iransko-Hrvatski gospodarski forum, a predstavnici hrvatskih tvrtki ostvarili su brojne kontakte s iranskim kolegama i politički aspekt posjeta također je ocijenjen vrlo povoljno. Mostov zastupnik Miro Bulj danas je za zlouporabu položaja i ovlasti prozvao bivšeg ministra poljoprivrede Tihomira Jakovinu i to zbog vijesti da je Europska komisija Hrvatskoj stopirala isplatu poljoprivrednih poticaja u iznosu od 2 milijarde 200 milijuna kuna, dok Jakovina uzvraća kako je ponosan na sve što je radio, a Buljev istup smatra klasičnim primjerom odvlačenja pozornosti s aktualnih afera. Alarmantna je vijest da je Europska komisija stopirala isplatu poljoprivrednih poticaja u iznosu od 2 milijarde 200 milijuna kuna, novac ključan za opstanak domaće poljoprivrede i sela, stavljen je na kocku zahvaljujući bivšem ministru i njegovim suradnicima, ustvrdio je Bulj u Saboru nakon zatražene stanke pozivajući se na nalaz revizije Uprave poljoprivrede i ruralnog razvoja Europske komisije, u kojem se navodi da je Europska inspekcija našla niz nepravilnosti u hrvatskim projektima koji su dobili potporu za Jakovinina mandata. U Vukovaru se nastavljaju radovi na području izgradnje prometne infrastrukture. Zamjenik vukovarskog gradonačelnika Marijan Pavliček obišao je danas radove na pojačanom održavanju nerazvrstane ceste u Petrinskoj ulici u Vukovaru. Investiciju vrijednu nešto više od 620 tisuća kuna izvodi Osječka gradnja. Započeta je 11. travnja, a rok njezina završetka je 60 dana od uvođenja u posao. Kao i prošle godine, ove godine nastavljamo istim tempom. Ovo je 8. ulica koju saniramo tijekom ove godine. Petrinska ulica, dugačka 400 metara. I Vinkovačka prometnica u ulici Nikole Tordinca vapi za obnovom i to hitnom, jer u lošoj je formi. I to u toliko lošoj da je sigurnost sudionika u prometu itekako ugrožena. Ondje se naime, neposredno prije križanja s ulicom Hrvoja Vukčića Hrvatinića, danas poslije podne urušila asfaltna podloga, a otvorena rupa na cesti pričinjava veliki problem u prometovanju, što više predstavlja istinsku opasnost. Pa evo, sad sam stigao s posla kući i gledam, otvorim kapiju, čovjek se okreće, zavrtilo ga na cesti sa autom, jel, plavi Renault Megane, otvrknem vratka pa vidim okrenio se dva krug, jedan skoro ga bacio na bok. Gledam šta se događa, čujem skiči sve vani, šta se dešava, mislim sudar. Gledam, čovjek suje, digao ruke u zrak, propao cesta, asfalt. To je sad već drugi put u mjesec dana, već su jednom krpali to. Ali evo, možete vidjeti sami rupa, provalije, bož sad ću.
U sedmom kolu rukometne lige zaostanak Vinkovačka Spačva je kao domaćin pobjedila Moslavinu rezultatom 30-26. Bila je to rezultatski potpuno nevažna utakmica jer su vinkovački rukometaši i prije nje već osigurali ostanak u premijer ligi, a gosti iz Kutine pak izgubili su i teorijske izglede za ostanak u elitnom rangu. Spačva je vodeća momčad lige za ostanak, a u sljedećem, osmom kolu, gostuje kod Ivanića, koji je, baš kao i Kutina, bez šansi za ostanak u premijer ligi. Vrijeme. Sutra mjestimice s kišom i pljuskovima s grmljavinom. Poslije podne razvedravanje. Puhaće umjeren, na udare i snažan sjeveroistočni vjetar. Najniža jutarnja temperatura kretaće se između 7 i 12, a najviša dnevna između 17 i 22 stupnja Celzijeva. Toliko u vijestima. Ostanite uz naš program. Hvala za pozornost. Doviđenja. Dane općine obilježava općina Bošnjaci, a o samom programu obilježavanja, ali i o svemu što se događa u općini, upoznat će nas predsjednik općinskog vijeća općine Bošnjaci, Pero Knežević. Dobrodošli. Hvala, dobar dan, pozdrav svim gledateljima Vinkovačke televizije, posebno Bošnjačanima. Te načelnik općine Bošnjaci, Andrija Juzbašić. Dobrodošli nam. Dobar dan i pozdrav svim gledaocima Vinkovačke televizije, a posebno našim Bošnjačanima. Evo, možete nas na početku odmah upoznati zbog čega se obilježavaju dani općine. Kako je to krenulo? Pa evo, sad već to je 119 godina. Dakle, 22. svibnja 1897. Bošnjačani su dali velik danak u krvi, pružajući otpor mađarizaciji, odnosno režimu tadašnjeg bana Kuena Hedervarija. Taj dan trebali su biti provedeni izbori za Hrvatski sabor. Bošnjaci su bili u sklopu 88. Kotara, u sklopu kojeg je bila i Županja i Gradište. I tog jutra, bila je također nedjelja kao što pada i ove godine, su se okupili na vašarištu, takozvanom, kod kapelice Svetog Josipa na ulazu u selo, gdje su htjeli dočekati i pozdraviti svog kandidata za sabor, doktora Đuru Kovačevića, odvjetnika iz Đakova, koji je bio kandidat Hrvatske stranke prava. Nasuprot njemu vladajući, odnosno Narodna stranka, koja je bila pod upravom bana Kuena Hedervarija, su za svoje kandidata htjeli u sabor odaslati Stjepana Barlovića. I Bošnjačani su već tada bili visoko osvješteni o svojoj neophodnoj državnosti, odnosno pružili su otpor mađarizaciji. Međutim, došla je vojska koja je zapovjedila da se narod raziđe. Narod to nije prihvatio, došlo je do određenih trzavica, bacanja kamenja i tako dalje, kako stoji u ondašnjim zapisima. I nakon toga vojska je otvorila vatru na narod, gdje je poginulo 8 osoba, od toga jedna djevojčica, jedna žena, a više od 30 je ranjeno. Nakon toga, gotovo iz svake kuće u Bošnjacima je bila makar po jedna osoba optužena za ustanak protiv države, i prvo optužen u tom procesu bio je ondašnji kapelan Martin Firinger, koji je osuđen na 4 mjeseca teške tamnice. Tako da nije bilo gotovo kuće u selu koja ovim događajem nije bila pogođena. Ili je netko poginuo, ili je bio teško ranjen, ili je bio osuđen na zatvor. Toga dana izbori naravno nisu bili provedeni, provedeni su kasnije, opet je prošao kandidat Narodne stranke i tako dalje, ali ovo je jedan kratak osvrt kako se to u stvari dogodilo i zašto smo mi kao općina Bošnjaci još davno ranije izabrali ovaj dan da nam bude kao dan općine koji
svake godine obilježavamo, a evo na godinu to će biti već znači 120 godina od ovog nemilog događaja. Da, evo sad kad smo čuli te povijesne činjenice zbog čega se zapravo i obilježavaju dani općine, možemo i čuti kako će to izgledati ove godine. Pa evo, jedan dio je proteklog vikenda već završio, znači turnirom veterana i brzopotezim turnirom u šahu. Sutra normalno u petak 20. znači svibnja ima u 10:30 misa u crkvi Svetog Martina. U 11:30 je znači svečana sjednica gdje ćemo dodijeliti našim udrugama i mještanima zaslužnim, znači da li plaketu, da li grb ili nagradu općine. I obratit će nam se oni gosti koji budu sutra nam došli. Nadamo se da će ih biti puno. Evo, već ih je dosta i potvrdilo svoj dolazak. Nakon toga ima u 17 sati na trgu Fišijada, gdje ima isto jako puno natjecatelja u spravljanju fiša. A to završi onda poslije, znači dodjelom ovih koji su kuhali fiš i pečenom ribom našim mještanima. I to je jedna od najposjećenijih priredbi gdje se okupi i preko 1000 ljudi i saživile već sa Bošnjacima i ona se dugo i održava. U subotu znači imamo od važnijih događaja, da, znači rukometne, nogometne utakmice, ima turnir u tekvando u osnovnoj školi i ima monografija našega KUD-a, evo, koji je isto nedavno proslavio veliku lane obljetnicu 100 godina postojanja, pa u prostorijama znači Doma kulture u 18 sati je isto promocija monografije našega KUD-a. U nedjelju ima u 9 sati ujutro na streljani lovačke udruge Vjerovi, znači natjecanje u gađanju gnilenih golubova. Isto jako bude jako puna ekipa. Evo, možda će Pero više, on je predsjednik lovačke udruge, o tom događaju, ali isto bude jedan impozantan skup, bude dosta ekipa, jako se puno naroda počelo isto narod zanimati, bude interesantno natjecanje. Nakon toga u 17 sati isto na trgu počinje gospodarski sajam, ali baš Bošnjaka, znači sve ono po čemu smo mi Bošnjačani poznati, a to smo suhomesnati proizvodi, naša nadaleko poznata šlinga, med, imamo dosta pokazati, znači poduzeće Ruris, evo već 4 staklenika i će izgraditi, 3 ima, 4. se gradi, znači rajčica i ono po čemu su sve Bošnjaci, kažem, poznati. Nakon toga u 20 sati, kažem, isto na trgu je koncert, znači gospodina Zečića, a prije toga nastupaju kao pregrupa Ive, znači jedna pjevačka skupina iz Ivanić grada. Sa Zečićem bi sve završili do ponoći i evo, ja se nadam da je to jako, jako bogat program. Svaki dan ima po cijeli dan nekih događanja. Da, uistinu bogat i lijep program. Lijepo ste nam to sve i opsežno i objasnili što se sve može naći. Može se naći uistinu za svakoga nešto. A osim ovog programa, možete nam reći što se novoga događa u općini? Pa evo, od prošle godine stvarno do današnjeg datuma je stvarno bilo dosta projekata. Krenut ćemo samo sa asfaltiranjem ulice Antuna Gustava Matoša, gdje smo izasfaltirali tu ulicu, postavili tamo i dječje igralište, izgradili i nogostup i postavili uz nogostup jednu zaštitnu ogradu, jer je uz kanal Oblu. Postavili smo rasvjetu do osnovne škole kroz jedan naš sokačić, osvjetlili lijepo ukrasnom rasvjetom. Nakon toga smo izgradili oko 1700 metara isto nogostupa u Gajevoj ulici. Evo, neki dan smo za Markovo završili i projekt parkirališta na groblju Svetog Marka, oko 100 parkirališnih mjesta i cestu i obilaznu cestu za poljoprivrednike i ta vrijednost investicije je 900.000 kuna. Evo sada najnovije, znači prijavili smo projekte u Ministarstvo regionalnog razvoja, cestu asfaltiranu Josipa Babogreca, prijavili smo nogostupe, znači u ulici Savskoj, u Ministarstvo gospodarstva smo prijavili projekt parkirališta ispred škole i nadamo se da ćemo te sve isto projekte proći, ali jedan najvažniji projekt nam je u mjeri 7.4 Europske unije, koja evo sad će se raspisati mjera
krajem ovog mjeseca. Znači, to je kuća za ruralni razvoj koji je projektantski troškovnik 7 milijuna i 200 tisuća kuna. To su Bošnjačani već vidjeli na filmu, projekt je gotov, građevinska dozvola je tu. Projektna dokumentacija je koštala oko 100 tisuća kuna i tu smo podnijeli zahtjev, znači, preko europskih fondova da nam vrate ta sredstva, jer to sve može unići. Evo, neki dan smo dobili odluku u 100% iznosu i dodijeli sredstava za izradu strategije razvoja općine. Isto, jer bez strategije nijedan projekt, ne Bošnjaka, nego bilo koje općine i grada koji nije u strategiji razvoja, neće moći proći u fondovima Europske unije. Nadalje, kanalizacija, evo, tu smo dobili letke, sutra ćemo to podijeliti, ide svojim tokom, završava se onih 35%, znači, projektiranja, ja bih rekao preprojektiranja sa studijem zaštite okoliša, i da bi se onda 2017. i to krenulo raditi, znači sve ono od 65 do onih maksimalnih 100%, jer znamo sada da Europska unija, pogotovo na vodnom gospodarstvu, ne samo u općini Bošnjacima, nego i drugim gradovima, sufinancira sa 85%, a nacionalni fond sa 15%. Pa evo, ja se nadam da će u ovom periodu biti jako puno, još dosta investicija, dosta projekata, ali bez obzira sve ovo što smo kandidirali, mi ćemo to svakako napraviti, da li dobili sredstva ili ne dobili, jer općina Bošnjaci stvarno prošlu godinu je završila sa rekordnim iznosom, ja govorim samo o vlastitim sredstvima, oko 7,5 milijuna kuna, i dobro stojimo tako da ćemo mi ove projekte, da li vlastitim ili bilo kojim drugim sredstvima, ono što smo obećali izvršiti, bez obzira da li uvijek je dobro dobiti sredstva, ali mi ćemo nastaviti da ih sve izvršimo ili ovako ili onako. Da, čuli smo, mnogo se radi, čuli smo sve te projekte. Evo, možete nam za kraj još samo reći, osjeća li se u vašoj općini taj odlazak mladih? Ne samo mladih, nego cijelih obitelji. Pa sigurno da se osjeća. Ja to vidim iz članstva lovačke udruge, što je načelnik rekao. Nas je 70 i nešto. Trenutno ima 13 članova koji više ne žive u Bošnjacima. Od toga 4 mlada i aktivna koji su mi bili članovi izvršnog odbora su otišli van i s vremenom će, neki su već odveli ili će neki odvesti i svoje obitelji. To je zaista jedan veliki problem koji opterećuje sve sredine u Hrvatskoj i nadam se da je prepoznat od strane Vlade Republike Hrvatske i mislim da je Vlada na potezu da sa demografima i stručnjacima iz tog područja poduzme hitne i krupne korake da se ovaj negativan trend zaustavi. Lokalna zajednica i lokalna vlast teško može u tom dijelu nešto značajnije napraviti. Nama je dužnost da život građana učinimo lagodnim i boljim koliko je to moguće raspolažeći se određenim sredstvima od istih tih građana ili iz fondova koji se prikupe, ali teško je sa tako ograničenim sredstvima poduzeti veće mjere koje bi donijele konkretne i brze rezultate, a to bi se moralo pokazati već sada. Znači, mislim da je potez na Vladi Republike Hrvatske, bili su i u predizborno vrijeme spominjene neke demografske mjere, za sad to ništa nije zaživilo. Mi u Bošnjacima pomažemo koliko je to moguće u okviru proračuna i za novorođeno dijete dajemo obitelji potporu 2000 kuna, sufinanciramo prijevoz učenika u srednje škole, sufinanciramo boravak djece u vrtiću u Županji, jer mi za sad još uvijek u Bošnjacima nemamo vrtić. Imamo 11 stipendista trenutno koje financiramo sa 800 kuna mjesečno. Imamo igraonicu za djecu u Bošnjacima koju također općina sufinancira i na svim područjima pokušavamo pomoći koliko je to moguće, ponavljam, ali ipak se pokazuje da je to sve nedovoljno, ipak je strašno veliki trend odlaska i to muči sve naše sredine i bojim se da u skorije vrijeme ne vidim rješenje za to. Lijepo je čuti da se nešto napravi, napravili smo igralište i ceste se prave, staze i tako dalje, sve je to lijepo, ali na kraju pitanje je za koga, jer ljudi stvarno odlaze.
Ja ne zamjeram nikome na stranu i patriotizam i ljubav prema domovini, ali živjet se mora. Ljudi koji ne vide drugi izlazak iz krizne situacije, koji nemaju posla, su jednostavno prisiljeni ići van. Nije ni vani vjerojatno sjajno, ali jednostavno to je tako. Ja apeliram i ovim putem da mjerodavne institucije poduzmu krupne korake da se ovaj problem riješi, jer sela, pogotovo na ovom području, strašno brzo odumiru. Da, odgovornost leži svakako na mnogo većoj razini nego na onoj od lokalne samouprave. Hvala vam na današnjem gostovanju. Svakako želim vam sreću u nastavku rada i da lijepo obilježite dane svoje općine. Hvala. Evo, mi vas pozivamo da i vi sudjelujete i pozivamo sve mještane općine Bošnjaci da aktivno sudjeluju i posjete ove manifestacije koje je načelnik obrazložio u programu. Hvala još jednom na gostovanju. Hvala vam. Dobrosusjedske odnose s gradovima zemalja u okružju turistička zajednica iz Županje njeguje već duže vrijeme. Potvrda tome je i njezino sudjelovanje 6 godina za redom na Međunarodnom sajmu turizma, hrane i pića u Lukavcu. Na 14. listu predstavili su se zajedno s turističkim zajednicama iz Vinkovaca i Vukovara. Inače, ove godine grad Županja je partner sajma. Uz zastave Turske, Indonezije te zemalja u okružju viorila se i zastava Hrvatske. List, kako svi skraćeno nazivaju Međunarodni sajam turizma, hrane i pića, odavno je prerastao granice Tuzlanskog kantona. 130 izlagača predstavilo se ove godine na sajmu povezujući svojom ponudom kontinent i Mediteran. Nama je drago da sa Lukavačkog sajma prije svega ide jedna pozitivna priča, da se ljudi susreću, druže iz svih krajeva, prije svega Bosne i Hercegovine, onda kako smo i malo prije nabrojali, iz 10 zemalja. Lukavac u dane sajma postane središte Tuzlanske regije. Više od 10.000 posjetitelja posjeti ovu turističku priredbu koju je grad Županja ove godine partner. 6 godina ovdje dolazimo više onako da predstavimo sam grad Županju i cestu Zlatne niti. I ono što ovdje opet moramo reći najviše ljude interesira, to su ovi naši proizvodi od naših rakija, vina i suhomesnatih proizvoda, gdje sigurno ljudi, znači kroz sve ankete koje smo napravili, dolaze u Županju i pojedina naša mjesta Bošnjake kupovati te proizvode. A što se tiče same one sfere gdje bi mi možda najviše željeli da dolaze turisti, iskreno rečeno, mi možda više dolazimo u Lukavac na ova njihova lijepa i prekrasna jezera, a možda manje u onoj sferi iz ovoga kraja, ne samo Lukavca, Gračanice, nego Tuzlanskog kantona, ipak ne u onoj mjeri u kojoj bi mi možda željeli i očekivali da nam dolaze i turisti, i gosti, i posjetitelji. Imamo što ponuditi kad je riječ o seoskom turizmu. Pa upravo tako, ili razgovarajući također ovdje sa njihovim ugostiteljima, oni dolaze kod naših također ugostitelja, družeći se, razgovarajući, i oni bi željeli upravo možda i kroz naše udruženje obrtnika i kroz još neke veće institucije napraviti neke jače i značajnije poveznice, i ja vjerujem da ćemo u tome uspjeti. Pa znaju i vole ovaj rad i drago im je što to još neko radi i predstavljamo i bude i prodaje i narudžbe. Ovo je međunarodni sajam, znači ovo je interesantno zato što je druga država i mi se tu pojavljujemo i pokazujemo, malo smo možda napredni, pa pokazujemo malo svoje proizvode da vide i oni šta se kod nas u Hrvatskoj radi, kako mi to djelujemo i šta proizvodimo. Proda se također dosta? Pa bude i prodajnog karaktera, proda se. Jedan dio koji smo ponijeli, to i prodamo. Jesu li sajmovi zapravo najbolji marketing vama, malim proizvođačima, udruženim u cestu Zlatne niti? Tako je. Nama sajmovi su upravo marketinški, jer mi se tu pokažemo, ljudi nas vide, zapaze i onda dolazi do kasnijeg nekog sklapanja nekih poslova. A čujte, da bi uopće došlo do nekakve prodaje, jel da moraš malo da te ljudi vide, pa ovako zgodna prilika, jel da vidiš, malo evo, podružiš se, poznaš neke nove ljude, stvoriš nove kontakte i tako. Jesu li sajamske cijene? Pa jesu uglavnom, ovdje pogotovo što je Bosna pa su malo niže, tako da ovaj. Koja su očekivanja vaša? Ma više ono druženje i tako, eto, nekakva pozitivna atmosfera sad, baš nešto što se tiče materijalne strane, nisu velika, moram priznati.
Zahvaljujući upravo ovome sajmu, Marica Jovanovac iz Gradišta ugostila je na svom seoskom imanju turista iz ovoga kraja. Bili su i ponovno dođu. Znači, ostavila sam i ja i moje gospodarstvo dobar utisak na njih. Na 14. listu uz Županju kao partnera sajma predstavile su se i turističke zajednice Vinkovaca i Vukovara. Cilj isti, jer potencijali su veliki, treba ih iskoristiti. Turistička zajednica grada Vinkovaca prvi puta je na ovom sajmu. Zahvaljujemo se naravno kolege na pozivu. Ovo je izuzetno lijepo organizirano, lijepo smo dočekani. I ono što mislim da isto tako možemo puno toga ponuditi turistima i svim posjetiteljima ovog sajma, da mogu vidjeti vjerojatno puno toga što nisu znali o našoj županiji i naravno o gradu Vinkovcima. Međunarodnog je karaktera sajam, brojne su zemlje izlagači, zapravo povezan kontinentalni mediteranski turizam. Upravo tako, ono što je nas posebno veseli jeste upravo i taj međunarodni karakter, da kako bismo mogli stvoriti kontakte za buduće suradnje. To je naravno uz privlačenje posjetitelja isto tako jedan od ciljeva posjeta sajmovima. Kolega Mirko Bačić iz turističke zajednice grada Županja kao dugogodišnji suradnik i partner i sudionik Lukavačkog sajma pozvao nas i ove godine, budući je grad Županja partner na 14. sajmu u Lukavcu, međunarodnom sajmu turizma, i priključila se cijela Vukovarsko-srijemska županija i naravno i turistička zajednica grada Vukovara. Ne bismo mi izostali jer nam je drago biti ovdje, meni je ovo drugo sudjelovanje u međunarodnom sajmu turizma u Lukavcu. Sad sam nekoliko godina pauzirala, drago mi je što mogu reći da se sajam razvija, veliki napredak se vidi i drago mi je da sam ponovno tu. Rekla sam isto u intervju, nadam se da ćemo imati povećan broj gostiju iz ovog dijela Bosne i Hercegovine. Kolike su mogućnosti povlačenja novca iz fondova prekogranične suradnje? Znamo da su natječaji otvoreni, Hrvatska, Bosna i Hercegovina. Jeste li razmišljali i na takav način evo surađivati? Mi uvijek razmišljamo na takav način, konačno i za nas jeste jedan projekt dovršen prije 3 godine, projekt prekogranične suradnje sa Republikom Srbijom, i uvijek razmišljamo u tome pravcu i konačno sada, znači 3 godine poslije dovršetka projekta turističke zajednice grada Vukovara, i naše se ministarstvo uključilo i počelo raditi veće edukacije kako bi turističke zajednice povukle veće sredstva upravo na tim projektima iz evropskih fondova vezano za turistička ulaganja. Dvije regije, Tuzlanska i Slavonija i Baranja, oduvijek su surađivale na svim planovima, od kulturnih, športskih pa do gospodarskih. Svi se slažu da ono što je bilo dobro treba obnoviti. Mislim da Županja može biti u ovom kantonu ulaz u Europsku uniju. Suradnja je krenula turistički, pa je bilo neke suradnje na kulturnom planu. Ja očekujem ono što najbitnije, često živi na gospodarskom planu. Ovdje ima potencijala. Inače, znam od prije da je Tuzlanski kanton bio naslanjen uvijek na Slavoniju. Ja se nadam da će ova suradnja koja je počela u povojima još uvijek neki način da će biti što veća, i nadam se da ćemo naći jedni drugi interes da možda razvijemo neku drugu suradnju, drugi vid suradnje, da povučemo neke sredstava iz europskih fondova, jer europski fondovi potiču upravo ovakve projekte. I sigurno je da se taj potencijal može na pametan način iskoristiti kroz primjerice i projekte prekogranične suradnje i na taj način povući prijeko potreban novac i krenuti u neku bolju budućnost. Budućnost koja bi bila sigurnija i ljepša. Mi smo počeli kao veleposlanstvo raditi na jedno 3-4 velika projekta u koje mislimo uključiti ne samo Vladu Republike Hrvatske, odnosno naš razvojni fond, nego i neke druge međunarodne institucije i neke zemlje. Recimo, to je UNDP koji dosta ulaže, to je GIZ, to je jedna njemačka fondacija. I ideja je da se ti projekti rade, da se pokaže zapravo, da svi zajedno radimo na dizanju gospodarstva Bosne i Hercegovine, a za nas u Hrvatskoj je strašno bitno da to bude u funkciji povratka ljudi. Ja sam upravo za sutra sazvao i ovdje u Tuzli neke ljude i predložit ćemo, pokušat ćemo definirati jedan projekt za ovaj tuzlanski bazen, pogotovo u funkciji ostanka Hrvata na ovim prostorima. Tuzla uvijek negdje za nas Hrvate malo po strani i mislim da je vrijeme da se okrenemo i Hrvatima u ovom bazenu.
Među brojnim posjetiteljima susreli smo jednu stanovnicu koja se davnih godina doselila ovdje u Lukavac, a podrijetlom je iz Hrvatske. Nije skrivala oduševljenje. Je li srce veliko? Yes. Kako da ne? Zato što mi je to poznato. Vjerujemo da je ovaj štand najbolja turistička razglednica Vukovarsko-srijemske županije, te kako će s listanjem prospekata i razgledavanjem svega izloženog i drugima biti jasnije što se sve nudi u najistočnijoj hrvatskoj županiji u turističkom smislu. Listu županjci i ostali izlagači ovoga štanda odabrali kao svoju turističku pozivnicu stanovnicima Tuzlanske regije. Vjerujemo da će i prihvatiti i posjetiti ove naše krajeve i doživjeti na taj način i čari Slavonije. Doživio ih je i ovaj lončar iz Visokog. Prvi put sa svojim proizvodima predstavio se u Županji na manifestaciji Žetva i vršidba u prošlosti. Oduševljen je bio, kaže, prijamom i s tom prezentacijom otvorila su mu se vrata i za druge manifestacije. Zanimalo nas je kako nastaju zemljani lonci, kako se održavaju. Doznali smo da sam kopa zemlju, takozvanu glinu, i priprema je. Najstariji zanat na svijetu. Ovo je, recimo, najstariji zanat na svijetu koji, recimo, u kom se držalo zlato, čupovi zakopavalo se zlato, tako da je u to moglo biti godina i godina, recimo. A ja bavim ovim od svoje 10. godine, znači kad sam imao 10 godina, pošao sam raditi i evo i danas dan radim. Kažu da je najukusnija hrana iz zemljanog lonca, zašto? Pa najukusnija, majka priroda. Ja kažem majka priroda, recimo, to je sve na prirodi rađeno, zemlja se kopa sa dubine od recimo 3-4 metra, znači u šumama negdje gdje ima te gline i onda peče se prirodno, drvo peče, garimo ovo, isto priroda majka, sve, znači nema kemikalije, čim se ono ne smije deterđentom prati, znači moramo zamisliti koliko je zdravo. A kako se pere? Mlakom vodom. Samo vlakom, vodom opet i čisto ko suza. I masnoća sve pada? Masnoća ona ostaje. Masnoća ostaje. Ono, ako nema masnoće dovoljno u sljedećem jelu, ono daje masnoću jelu. A ako ima masnoće previše, ono povlači sebi masnoću. Znači, ne da ti da dobiješ masnoću. To je glina. Hoće li ove godine ovaj Visočanin ponovno sa svojim proizvodima sudjelovati na žetvi i vršidbi u prošlosti, ne znamo. No ono što je sigurno, da nije bilo ovoga sajma i da na sajmu nije upoznao županjce, sigurno ne bi imao prigodu ni predstaviti se. I to je još jedan dokaz da su sajmovi doista najbolja reklama svim malim proizvođačima, bez obzira odakle dolazili, iz Slavonije ili iz nekih drugih krajeva. Jučer su nas naši gosti upoznali sa samom realizacijom i svečanim otvorenjem spomenika Ivanu i Mariji Kozarac, a danas će nas naši gosti upoznati s tom poviješću zabranjene ljubavi. U studiju pozdravljam upraviteljicu Centra za znanstveni rad HAZU u Vinkovcima, Anicu Bilić, dobrodošli. Dobar dan. Te povjesničara Zlatka Virca, dobro nam došli. Evo, gospodine Virc, možete nam vi odmah na početku odmah reći, je li to bila zabranjena ljubav? Ne. Iako bi neki voljeli, nažalost, da je bila zabranjena, ali to nije bila zabranjena ljubav, prvo svega treba imati na umu da u ono doba ljubav je imala posve jedne druge karakteristike nego što ima današnja suvremena, gdje je konzumacija do kraja, ali tamo su samo bili, ljubavi su bile na pogledima, na nježnim dodirima, na sa velike distance, iako naš spomenik je stavio ta dva volumena da sjede jedan do drugoga, ali toga u praksi nije bilo. Prema tome, bili su to pogledi čežnje, uzdisaja i tako dalje, nešto vrlo lijepo, nešto platonsko, to su one prve ljubavi, nježne i tako dalje, i to je ono što su imali jedno i drugo, i to je ono što nas nikako da u Hrvatskoj prepoznaju Slavonce prepoznaju da su oni i takvi, a da nisu samo bećari. Da, posjetimo još jednom, spomenik će biti otkriven 20. svibnja. Evo, i gospođo Bilić, možete nam vi reći nešto više o samom Ivanu Kozarcu?
Dakle, neprestano se javlja sumnja je li on veliki hrvatski pisac ili je nekakav mali budući da dolazi iz Vinkovaca. Uistinu se radi dakle o piscu koji je autor nekoliko antologijskih djela. Ja bih stavila na prvo mjesto Đuku Begovića, potom nekoliko novela i pjesama. Od tih antologijskih pjesama pet ih je i uglazbljeno. Već to govori je li da se radi o velikom hrvatskom piscu, ali rekla bih da on jako dobro funkcionira i stotinu godina poslije. Konkretno, dakle, Đuka Begović koji je tako često izvođen na kazališnim daskama, a isto tako i ova pjesma Milovo sam, dakle, koja je odmah nakon objavljivanja i uglazbljena, uglazbio Ivo Tijardović i do danas se vrlo rado izvodi i u klasičnim aranžmanima i u tamburaškim. A ovaj spomenik je zapravo muzealizacija te pjesme, što znači da taj pjesnički tekst zapravo živi dakle od 1910. pa evo do 2016. godine i mijenja medije. Znači iz književnosti pjesma je ušla u glazbu, iz glazbe sada u skulpturu. Znači da posve intermedijalno funkcionira do dana današnjega. A to govori zapravo u prilog tome da se radi uistinu o vrhunskom pjesničkom tekstu koji je do danas uspio zadržati dakle onu svježinu i onaj lirski intenzitet te ja ne bih rekla zabranjene, rekla bih nerealizirane platonske ljubavi, a zapravo to nije ni toliko važno, nego je važno dakle ovo funkcioniranje u umjetnosti. Evo, gospodine Virci, možete nam još dodati koliko je Ivan Kozarac doprinio Vinkovcima? Koliko je doprinio? A puno je doprinio. Međutim, nezgodna je što većina percipiraju Ivana Kozarca isključivo kroz Đuku Begovića i to daje neke konotacije koje ne karakteriziraju Slavonce, da se mi odmah razumijemo, a upravo namjera je podizanja ovog spomenika da skrenemo pažnju da Kozarac je bio i drukčiji Kozarac osim onog što vidimo ili što bi neki htjeli vidjeti u Đuki Begoviću, da se mi razumijemo. Evo, gospođo Bilić, vi nam kažete, slažete li se s ovime? Pa, Đuka Begović je kao roman, antologijski roman, jedan od najboljih romana hrvatske književnosti. Dakle, važno je promatrati to kao tekst, a ne referencije na stvarnost, odnosno na zbilju. Dakle, ovaj pisac je sasvim slobodan pisati i o negativnim likovima. Dakle, važno je li to umjetničko djelo ili nije. Znači da ja ne bih govorila o nečem negativnom što se tiče lika Đuke Begovića, jer je to jedan od najoriginalnijih likova hrvatske književnosti kojemu zapravo nema pandana. E sad, to što se to pretvorilo i ušao u stereotip raspojasane Slavonije, to je dakle sasvim jedna druga priča o kojoj, kada se govori o umjetnosti, zapravo ne možemo osporavati umjetničku vrijednost nečemu ako je to zaživjelo, premda sa tim nekakvim negativnim predodžbama o Slavoncima. Dakle, umjetnost je umjetnost, odnosno književna fikcija je književna fikcija i uglavnom je promatramo kao takvu, a ne s obzirom na referencije u zbilji. Evo, gospodine Virc, hvala vam što ste nam otklonili ove sumnje o navodnoj zabranjenoj ljubavi. Hvala vam na današnjem gostovanju i radujemo se svi otkrivanju spomenika. Čak 580 osnovnoškolaca iz 12 škola s područja cijele Vukovarsko-srijemske županije sudjelovalo je na Olimpijskom festivalu osnovnih škola upriličenom na stadionu Cibalije. Osnovnoškolci su se natjecali u 5 sportova, a najuspješnija je bila osnovna škola Stjepana Antolovića iz Privlake. No, vodeći se duhom olimpizma, pobjednici su svi oni koji su sudjelovali na današnjem događaju. Olimpijski festival osnovnih škola u Vinkovcima održava se od 2008. Iz godine u godinu raste, u ovogodišnjem su pod egidom i ja ću biti olimpijac sudjelovali učenici iz 12 osnovnih škola. Pa ove godine imamo negdje oko 550-580 sudionika
u ovom uzrastu, dakle na festivalu u olimpijskom osnovnih škola. Isto toliko smo imali otprilike i na festivalu dječjih vrtića. Na kojem vremenske prilike nisu bile naklonjene kao danas, suncem okupan stadion Hrvatskog nogometnog kluba Cibalija bio je idealan poligon za druženje i razbibrigu osnovnoškolaca iz cijele Vukovarsko-srijemske županije koji su se nadmetali u nogometu u kojem su se natjecale i djevojčice, bacanju loptice, skoku u dalj, utrkama na 50 metara i podrazumijevajućim štafetnim utrkama. Što se danas događa ovdje? Dječje olimpijske igre. Vi ćete igrati nogomet? Da. Jeste spremni za nastup? Da. Koliko ste vježbali? Pa oko 5 dana. Kako ste prošli? 2-0 pobjedili. Je bilo teško? Ne. Ko je zabio golove? Ja i Matko. Inače, došli ste ovdje osvojiti prvo mjesto ili samo se zabavljati? Samo se zabavljati. I u duhu fair playa i viteštva osnažiti olimpijski pokret. Vinkovačkom događaju inače nazočila je i Ivana Brkljačić, hrvatska rekorderka u bacanju kladiva, finalistica svjetskih prvenstava i olimpijskih igara. Nastupila je u Sidneju, Ateni i Pekingu. Tko zna, možda i netko od vinkovačkih mališana jednoga dana, a možda i ranije, nastupi na pravim olimpijskim igrama. Nikad se ne zna. Svi vrhunski sportaši su krenuli upravo iz nekakvih školskih natjecanja, školskih nastupa, tako da je ovo idealna prilika da možda kroz nekakav zabavan način se djecu privuče koje možda ne planiraju da će ostati u sportu i onda se prepozna nekakav talent i tako su svi u biti pravi olimpijci krenuli. Organizaciju natjecanja inače potpisali su Županijski savez sportova, Vinkovačka zajednica sportskih udruga i Savez školskih sportskih društava Vukovarsko-srijemske županije uz svesrdnu potporu Hrvatskog olimpijskog odbora. Vinkovci i Vukovarsko-srijemska županija su sjajan primjer kako se ulaže u djecu, u stvari kako se razvija sport djece i mladeži i zato ovdje uvijek rado dođem jer je broj djece, organizacija i sve ostalo na jednom zavidnom nivou i može služiti kao primjer svima ostalima. I za kraj samo rečenica dvije o najboljima. U ukupnom poretku prvo mjesto osvojila je osnovna škola Stjepana Antolovića iz Privlake, druga je bila osnovna škola Zrinskih iz Nuštra, a treća osnovna škola Ivane Brlić-Mažuranić iz Rokovac-Andrijaševaca. Fair play trofej pak pripao je Vinkovačkoj osnovnoj školi Antuna Gustava Matoša. Po prvi puta nakon 25 godina organizira se okupljanje žena braniteljica Domovinskog rata i to upravo u Vinkovcima. Pozdravljam u studiju predsjednicu Udruge braniteljica Domovinskog rata Vukovarsko-srijemske županije Ljiljanu Poje. Dobro nam došli. Bolje vas našla. Dobar dan vama i vašim gledaocima. Evo i odmah nas možete upoznati s jednom ekskluzivnom vijesti koja je pristigla prije koju minutu. Evo, ekskluziva je stigla upravo kad sam ja stigla na Vinkovačku televiziju. Zvali su iz Ureda predsjednice Republike i potvrdili su da imamo pokroviteljstvo nad Danom braniteljica Vukovarsko-srijemske županije, odnosno i šire, jer se tom danu odazivaju braniteljice iz cijele Hrvatske, što znači da ćemo se okupiti skoro pa sve. Po prvi puta nakon 25 godina ovako jedno okupljanje, kako se tako dugo čekalo? Pa mahom smo mi bile raštrkane u udrugama naših prijatelja, odnosno brigada ovoga onoga, a onda su prijateljice došle do nekakvog zaključka prije 5 godina, odnosno sada već 6. godina, da se okupe u jednoj udruzi braniteljica i tako je to krenulo. Pa kako se radilo i dokazivalo opet u toj udruzi, mislimo da je sada došlo vrijeme da se okupimo, da vidimo tko je od nas živ, koliko nas još ima zapravo. Nas nije ni 91. bio nekakav preveliki broj, ali opet nije ni zanemariva brojka od 23.500 otprilike žena koje su sudjelovale u Domovinskom ratu. I kako smo se dokazivale onda, jer si ti morao dokazati da možeš rame uz rame s muškim prijateljima se nositi sa tim ratom, tako se mi i danas dokazujemo, ali uspjele smo i evo nakon 25 godina mi ćemo se po prvi puta susresti, ja se nadam u dobrom zdravlju,
I, kad I to sam, upravo u Vinkovcima? I to upravo u Vinkovcima, u mjestu iz kojega sam ja. Susrećemo se tu, znači odaćemo počast našim prijateljicama, a poslije toga ćemo se družiti na Pikovom stanu pored Vinkovaca. Zapravo želimo proslaviti ove godine i ono što smo žive, da se ponovo vidimo, jer već sutra tko zna šta će biti. Znali se makar približan broj koliko vas dolazi? Pa za sad se još ne zna, brojke pokazuju poveliku cifru, tako da jednostavno ja ne bih željela izlaziti sa tom cifrom u javnost. Žene se odazivaju, stalno zovu i taj broj i sata u sat skoro sve veći i veći. Koliko vam znači sad ova potpora predsjednice? Pa nama jako puno znači potpora predsjednice. Predsjednica tom svojom gestom i vidimo da prati naš rad, jer predsjednica nam je prošle godine bila pokrovitelj festivala. Znači da nas predsjednica prati i podržava naš rad, što znači da je ipak vrijedan taj naš rad kojim mi pokazujemo ostaloj Hrvatskoj da smo još uvijek tu, da radimo, da vrijedimo i da smo mi ipak žene. Da, vrijedan je vaš rad svakako. Hvala vam svakako još jednom što ste došli nam danas. Evo, možete još jednom podsjetiti naše gledatelje kada se točno održava. Evo, okupljanje braniteljica je 4. lipnja ove godine. Okupit ćemo se ispred vojarne u Vinkovcima. Tu ćemo odati počast braniteljicama i održati svetu misu. A zatim idemo proslaviti život na Pikov stan. Nadamo se da ćete doći u što većem broju. Očekujemo vas. Vjerujem da će doći u što većem broju. Još jednom hvala vam na današnjem gostovanju. Hvala vama. A mi se, dragi gledatelji, opraštamo s vama sa najnovijim spotom Doline blagoslova ekumenskih glazbenih susreta koji se održavaju u hotelu Lav u Vukovaru. Gospodin je pastir moj, ni u čemu ja ne oskudijevam. Na poljanama zelenim, on mi daje odmora. Na vrutke me tihane vodi i krijepi dušu moju. Stazama pravim on me upravlja radi imena svojega. Kada mi je dolinom smrti proći, zla se ne boje, jer si ti sam. Štab tvoj i palica tvoja utiha su meni. Dobrota i milost pratit će mene u sve dane života moga. U Gospodinovu ću domu prebivati kroz dane mnoge. Ulje mi glavu mažeš, čaša se moja preljeva. Dobrota i milost pratit će mene sve dane života moga. U Gospodinu ću domu prebivati kroz dane mnoge. Gospodje, pastir moj, ni u čem ne oskudjevam. Na poljanama zelenim on mi daje odmora. Na prutke me tihane vodi i krijepi dušu moju. Stazama pravim on me upravlja radi imena svoga, da mi je i dolinom suza proći, zla se ne boji, jer ti si sa mnom, ja sam s tobom, tvoj štap i palica tvoja utjeha su mi, jer ti si moje ostvarenje. Oh,
mračna oči dušmana moji. Ulje mi glavu mažeš, čaša se moja preljeva. Dobrota i milost prate me, sve dane života moga. U domu tvom prebivat ću za uvijek. Da mi je i dolina suza proći, zla se ne boji. Jer ti si sa mnom, ja sam s tobom. Tvoj štap i palica tvoja utjeha su mi. Jer ti si moje ostvarenje snova i dolina blagoslova. Da mi je i dolina suza proći, zla se ne boji. Jer ti si sa mnom, ja sam s tobom. Tvoj štap i palica tvoja utjeha su mi. Jer ti si...